U svećeničkom domu vrh Bosanske nadbiskupije u Sarajevu danas je upriličen tradicionalni božićni prijam nadbiskupa vrh Bosanskog kardinala Vinka Puljića, koji je u obraćanju gostima istaknuo važnost dijaloga u zajednici koji doprinosi pomirenju. Puljić se posebno zahvalio na prisustvu čelnicima crkava i drugih vjerskih zajednica u Bosni i Hercegovini. Tada jedni drugima želimo ono što smatramo da nam najviše manjka. Zdravlje, mir, radost, sreću i suradnju. Također kazao je kako je današnji prijam dobra prilika za zbližavanje, razgovor te podjelu božićne radosti. Želim da se čim prije uspostavi vlast koja se brine za sve njezine građane, ne samo za one koji su dio stranke na vlasti, da se stvori osjećaj sigurnosti i osoba i imovine. Osim vjerskih poglavara na prijamu su bili visoki politički dužnosnici.